Sramota je da ovo... Sam je na svoje. Vidko. Da, bude mi veliki. Banja da mi zove. Skoro da je i bilo straha. Bravo, drug! Teško obolio i vraćen sam u bolnicu u Muću. I tu sam ostao, tada sam imao 16 godina, inače sam učesnik Narodno-slobodilačkog pokreta od drugog mjeseca 21. drugog 43. Po terenima, po mjestima, na slobodnim teritorijama i na teritorijama koje se oslobađala širom Dalmacije. I kako je bila ova bitka za Knin? Bitka za Knin je bila planirana, ne može se reći da bila ne iznenadna. Bila je planirana i to dobro planirana. Najprije planirana je bila na Visu od strane vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske na čelu sa maršalom Josipom Brozom Titom. Inače je bilo planirano da napada 8. dalmatinski korpus koji je bio jedan od najvećih jugoslavenskih tada u jugoslovenskoj armiji, još se nije zvala ni narodna, bio je jedan najveći korpus u cijeloj Jugoslaviji. Divizija napala tako da je bio napad potpuno usmjeren. Hvala vam, bravo. Jel vas još što zanima? Eto, toliko. Počela je 3 mjeseca ranije desantiranjem 26. divizije sa otoka njemačkih vojnika, 12.000 ustaša i 6.500 četnika sa jednom jedinom naredbom. Dalmaciju treba osloboditi. Nakon oslobođenja svih otoka i primarskih gradova, zadnji oslobođen Šibenik, 3.11. mjesec dana trajala je krvava bitka za Knin. 4.12. u 13.25. šalje izvještaj Vrhovnom štabu Narodno-slobodilačke vojske. Dalmacija je slobodna i više nikada svoju slobodu neće izgubiti ili predati drugome. Dalmacija, 4.12.44. godine, prvi put u povijesti postaje sastavni dio Hrvatske. I prvi put u povijesti o njenoj povijesti odlučuju njeni građani. Kako je i tada izvijestila Slobodna Dalmacija. U toj veličanstvenoj borbi dalmatinskog naroda u Drugom svjetskom ratu
sudjelovalo je preko 200.000 građana kao učesnika narodno-oslobodilačkog pokreta, od čega preko 120.000 u vojnim jedinicama. Ali cijenu koju je platila Dalmacija za svoju slobodu nije bila zanemariva. Preko 30.000 stanovnika Dalmacije stradalo je od 1941. do 1944. godine, od kojeg broja ih je preko 18.000 poginulo kao borci partizanskih jedinica. Kao žrtve rata stradalo je oko 12.000 žitelja Dalmacije, od čega 8.000 bez mogućnosti bilo kakve obrane. Stavili ove kripte sa njihovim imenima za sjećanje i ponos. A onda, kao da se toga treba stidjeti, sve se to sruši i proba ostaviti zaborav. Koja se poruka htjela poslati narodu Dalmacije rušenjem ovog spomenika? Koja se poruka hoće poslati narodu Dalmacije njegovom neobnovom, njegovom zapuštenošću? Ali, i što su to učinili oslobodioci Dalmacije, čega bi se sve generacije iza njih trebale stidjeti? Ništa. Njihov je obraz čist. Oni su donijeli slobodu budućim generacijama, a da više nikad nijedan tuđin našu Dalmaciju ne svojata niti komada. I zato ih se danas sjećamo, sa njima ponosimo i ta njihova pobjeda ostat će vječna inspiracija za slobodarsku i antifašističku Dalmaciju. I neće nam to oduzeti ni novoproglašeni povjesničari, ni povjesničari po zadatku, ni klerofašistički falsifikatori, ni utemeljitelji novog morala po školama, ni vjeroučiteljske laži, ni ravnateljska podilaženja, ni političari bez morala. Oni bi htjeli da od nacističkih slugu koji su prodali Dalmaciju naprave najprije hrvatsku vojsku, pa zatim rezultat želje naroda Hrvatske, a onda i heroje kojima se uređuje velemno groblje. Dalmacije od nacifašista, četnika i ustaša u Drugom svjetskom ratu. Hvala. Iste Hrvatske, Franjo Habulin, bio je objektivno spriječen da dođe i evo, pripala me čast da pročitam njegovu kratku poruku. U nemogućnosti nazočiti današnjem skupu, čestitam vam 77. obljetnicu oslobođenja Dalmacije. Heroji oslobođenja Dalmacije svojom su borbom i žrtvom zavrijedili trajnu zahvalnost mladih generacija i kad im danas odajemo počast, mi se danas borimo za današnju Hrvatsku. Poštovane dame i gospodu, drugovi i drugarice, predsjednik Republike Zoran Milanović, čiji sam izaslanik, ukazao mi je veliku čast kao antifašistu, veteranu Domovinskog rata i potpredsjedniku Udruge Vedra, da u njegovo ime položim vijenac. Na ovom mjestu, koje je sa gradom Kninom povijesna pozornica velikih pobjeda hrvatskog naroda, kako u Drugom svjetskom ratu, tako i Domovinskom ratu. Danas obilježavamo oslobođenje Dalmacije, jednu od najvećih bitaka u Drugom svjetskom ratu, oslobođenje Knina. Neprijateljska vojska, jedna njemačka divizija 264. 4.500 četnika Popa Đujića, 4 druga, 3 ustaška i 1 domobranski branili su Knin. Nasuprot njih u napadu, naši oslobodioci, hrvatska vojska, 8. korpus, hrvatska mladost, najviše Dalmatinci. Od 26.11. do 4.12. vodili se žestoke borbe. Knin je oslobođen na današnji dan. Odajući danas pitet, palim za oslobođenje Dalmacije, moramo još jednom sa najvećim ponosom, poštovanjem i zahvalnošću istaknuti ulogu maršala Tita u Drugom svjetskom ratu i njegovog generala u Drugom svjetskom ratu i vrhovnog zapovjednika u Domovinskom ratu, Franju Tuđmana. Ovaj velebni spomenik sada je na koljenima. Pridržava ga i ispravlja Vedra, antifašisti i veliki broj hrvatskih branitelja. Obećavamo da ćemo ga podići. U još ljepšem izdanju očekujemo i obećanu pomoć hrvatske vlade.
Srušili su ga pojedinci, naredbodavac kojem je Bog presudio. Poručujemo takvim revizionistima, nema zamjene mjesta. Tito je bio na čelu Hrvatske vojske i stvorio Hrvatsku državu. Hrvatski branitelji na čelu sa vrhovnim zapovjednikom Franjom Tuđmanom obranili su ono što je Tito stvorio. Mi želimo istinom zaustaviti reviziju povijesti. Puno nam znači podrška predsjednika države kao vrhovnog zapovjednika i premijera preko Ministarstva branitelja, kroz svoje izaslanike. Ne smijemo dozvoliti da se sadašnjost pretvori u stalnost. I na kraju, sve skupa bi vas pozdravio do skorijeg viđenja na jugu Hrvatske ispred spomenika Filipoviću koji je također srušen. Obilježimo oslobođenje grada Knine i oslobođenje cijele Dalmacije na današnji dan. Radi čega smo se okupili da dokažemo revizionistima, kao što ste vi rekli, da smo još tu i da ćemo do kraja svi antifašisti, bez obzira da li su bili učesnici Domovinskog rata ili učesnici Partizanskog rata, da ćemo se do kraja zalagati za držanje naše tradicije i za obilježavanje svakovi datuma. Ja sam bio kao dječak u neobilju. U ime organizatora antifašista Dalmacije, Split, Trogir, Omiš, Makarska, Solin, Kaštela, Dubrovnik, Otoci, Korčula, Brač, u ime naše udruge Vedra, u ime Saveza antifašističkih boraca cijele Hrvatske, u ime Lige antifašista, ja bih volio da aplauzom pozdravite Zorana Pusića, borca za ljudska prava, koji je nastavio borbu i nakon svega. O partigiano, portami via, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via. Tieni centro dei nori, e dolce te partigiano, la vuole pronosse, la vuole pronosse, ne casnage drusma cleti, da se donna trovida. Prije ćemo mi umreti, nego svoje zemlje zdat.